glazbenim programom. Međutim, sad je jedan zaista svečani trenutak. Naime, pozvati ćemo, ja bih rekla, jedan od najpoznatijih i najdražih glasova Hrvatskog radija. Nije glazbenik, a najpoznatiji je glas riječ je o Zlatku Turkalju Turkiju, kojem će Hrvatska diskografska udruga dodijeliti posebno priznanje za promicanje i doprinos hrvatskoj diskografiji. Upravo ispred Hrvatske diskografske udruge iz Zaprafa je Maja Vidmar i naš predsjednik Želimir Babogredac. Ja bih samo molila najprije par riječi, a onda ćemo i pozvati našeg Turkija. Ovo priznanje. Majo, ipak si ti priličnija za to. Evo, gospodine Turkalj, da čujemo i vaš glas. Prvo, lijep pozdrav svima. Ovo priznanje za mene ima baš posebni značaj. Vezano je uz ediciju Zimzeleno novo, pa bi slušateljima koji su nam također bili podrška u tome i koji su nam bili i reakcija i kritičari kako dalje, tako da smo eto, znači ovo priznanje. Turki, veliko hvala tebi. Sad onda prvo Turkija.
zabavni hormoni. Cvjeta cvijeće, lista drveće, danas volim sve, hashtag proljeće. Osim severom u pilu, sve je kako treba. Idemo lagano i svijet se ruši, zanima.